I dok vlada i dio poslanika različito praznuju Njegošev dan, crnogorski praznik kulture, obilježavaju se 12. Njegoševi dani. Program se sa Cetinja preselio u Nikšić. U gradu pod Trebjesom glavna tema bila je smisao borbe u Njegoševom dijelu. Fenomen borbe kao jedan od motiva prepoznatih u Njegoševom pjesništvu, filosofiji i teologiji inspirisao je učesnike okruglog stola u Nikšićkom Zahumlju da u okviru Njegoševih dana govore o pojavi koja i današnjeg čovjeka tjera na pokret. Njegoš je posvjedočio jednu dublju, istinsku, temeljnu, veliku i neprestanu borbu čovjeka da postane čovjek i narod da postane narod. A to je nemoguće bez najdubljih saznanja koja podrazumijevaju borbenost duhovnu. Prema riječima akademika Mira Vuksanovića, 3 Njegoševa glasa govore 3 stiha. Neka bude borba neprestana, neka bude što biti ne može, nekad proždre pokosi satana. Prvi govori Njegoš vladar, drugi govori Njegoš pesnik, a treći kletveni Njegoš vladika. 3 glasa od istog čoveka odjednom. Između stihova u nastojanju bio je veliki zamah i to se mora vidjeti i u čitanju. U duhu borbe, prizivanje i proslavljanje vječne pobjede dobro nad zlom je, kako ističe Časlav Koprivica, nešto čemu treba uvijek težiti. Svaki čovjek, svaki naraštaj, svaki narod, bijući svoju egzistencijalnu, životnu, povijesnu bitku, zapravo se uvijek iznova odlučuje da li će se prikloniti strani kosmičkog pobjednika Gospoda ili kosmičkog poraženika Satane. Svojim viđenjem kosmosa, ljudske nade i vjere, Njegoš je osmislio našu istoriju i budućnost, jednako kao prošlost, riječi su Draga Perovića. Borba je u Njegoševim dijelima gradirana na više nivoa. Da bi čovjek bio čovjek, a mora biti čovjek po Njegošu, on mora da vodi različite borbe, jednu veliku unutrašnju borbu sa sobom, sa svojom čulnošću, spoljašnje borbe sa drugim ljudima, polemose, razgovore, dijaloge u kojima dakle se teži ka tome da dođemo do istinskog ispunjenja ideje čovječnosti, da zaista budemo ljudi. 12. Njegoševi dani održani su u Nikšiću i Cetinju.